Mlad mjesec u blizancima i dijelimično pomračenje sunca kroz natalna polja. Šta donosi ovaj mlad mjesec i dijelimično pomračenje sunca? Poslušajte u nastavku. Astrolog Nevenka Blažik. Pomračenje sunca se dešava kada se mjesec nađe između zemlje i sunca. Ovo može da se desi samo kada je faza mladog mjeseca u pitanju. 10.6. odnosno sutra imamo dijelimično pomračenje sunce i mlad mjesec na 19. stepenu blizanaca. Čovjek reaguje na pomračenje sunca na svim nivoima, i na psihičkom i na fizičkom, ali će utjecaj samo pomračenja, to jest reagovanje da zavisi ne samo od postavke tog pomračenja u natalnom čartu, već i naravno od toga da li to pomračenje sklapa aspekt konjukcije s nekom natalnom planetom. Generalno samo taj aspekt, već sam aspekt opozicije je izuzetno slab, a ostali i ptolemejevi aspekti, sekstil, kvadrat i trigon uopšte nemaju uticaj. Uticaj energija ovog djelomičnog pomračenja, to jest mladog mjeseca, mogu da se osjete i mnogo ranije od samog zenita, ka zimi konjukciji između sunca i mjeseca. I u to vrijeme u čovjeku počinju da se bude mnogo dublje i duhovnije potrebe, koje neke ljude zbune i unesu im strepnije i strahove u život, jer na jednom sto pitanja, a nema odgovora. A to se dešava jer oni duhovno ili materijalno nisu spremni da krenu u potragu, ali pa kod nekih ljudi upravo tih sto pitanja, Pitanja, probude želju za spoznajom suštine, bez straha da neće uspjeti u toj potrazi. A sve to opet zavisi i od postavke tog dijelimičnog pomračenja u natalnom čartu i od aspekata, ako ga ima, sa nekom natalnom planetom. Ali svi osjećaju da im se sprema nešto novo u životu, zato je utjecaj pomračenja više duhovan i karmički, nego konkretan, materijalan ili fizički. Pomračenje sunca, to jest mlad mjesec, nam može pomoći da reorganizujemo svoj život i da stavimo fokus na samo jedan dio našeg života kojem je potrebno više pažnje i dorade, jer smo ga do sada zapostavljali, jer ili nismo imali vremena ili nismo imali hrabrosti za taj poduhvat. Pomračenje tako poput nekog alata u radi sam nam može pomoći da razvijemo snagu naše ličnosti, našeg tijela, našeg duha. Pomrčenje sunca kao mlad mjesec nam tako u stvari postaje vjetar u leđa i daju nam priliku da se pokrenemo u tom osvjetljenom dijelu našeg života i da ga na najbolji mogući način popravimo, to jeste da ispravimo greške, popunimo rupe, doradimo, nadogradimo i tako lakše nastavimo svoj život dalje. Pomračenje sunca stavlja fokus na suštinu i sobstvo polja gdje se nađe u natalnom čartu. Pošto živimo u modernom i užurbanom društvu, vrlo često zaboravljamo na sebi i svoje sebstvo. Zbog toga često čovjek griješi i pita samog sebe kako da se dopadnem drugima, umjesto da se zapita da li ja volim samog sebe. E, upravo pomračenje sunca će da upali reflektor na to, na nas same, na naše sebstvo, na našu suštinu. Naravno, opet u simbolici na polja gdje se bude našlo. Pošto je pomračenje sunca u stvari mlad mjesec koji uvijek donosi nešto novo, tako će i ovo pomračenje sunca, to jest mlad mjesec u blizancima, da nam donese nešto novo u životu. A kakve bi to promjene trebale da budu, vidjet ćemo sada. Podznak blizanci Dijelimično pomračenje i mlad mjesec u prvom polju. Fokus na ličnom razvoju samo spoznaje je i neophodna kako bi se samopoštovanje i samovrednovanje poboljšalo i tako omogućilo daljnji rast. Priznavanje sobstvenih slabosti loših osobina je jednako važno kao i prepoznavanje sopstvene snage i dobrih osobina. Ne postoji osoba koja nema neku slabost ili lošu osobinu. Mnogi ovakvu postavku doživljavaju kao krizu identiteta ili razmišljaju i analiziraju sumnje u sobstveno biće. Tako ova postavka će probuditi svijest da je moguće razbiti lične potencijale i da je moguće se osloboditi loših navika. Samo spoznaje dovodi tako da o proširenje ličnog horizonta i svijesti pa tako i talenta i mnogih pozitivnih mogućnosti, ali samo pod uslom da se voljno i spontano prepustimo uticajima ove energije. Ako postoji energija, to jest odbijanje tih energija promjena, ovakva postavka može još više da uveća negativne karakteristike i umanje samopoštovanje pa tako donese i negativne događaje u naš život. Prihvatanjem promjena uvećava se unutarnja snaga, harizma, kao i sama vitalnost uma i tijela. Podznak bik, dijelimično pomračenje i mlad mjesec u drugom polju. Fokus na shvatanju materijalnog, to jest financija, ego je lukav i umije da natira čovjeka da traži sreću u materijalnim stvarima, te tako vrlo često okrene čovjeka ka pogrešnoj ideji da ako ima puno novca život će im biti sretniji, možda malo lakši ali ne i sretniji, a neke ljude okrene ka fanatičnoj štednji gomilanju u ideji da će tako biti sigurni imati određeni status. Možda, ali to je privremeno. Nagomilavanje dugova prilikom kupovine sve što je egu potrebno da se osjeća moćno i podnosno gura čovjeka u probleme. Dijelimično pomračenje će tako postavljeno ovdje da stavi fokus na financijske aktivnosti i da skrene pažnju da bi trebali da malo povedete računa i pronađete zlatnu sredinu u trošenju i gomilanju. Isto tako ovaj mlad mjesec ovdje ukazuje na to da sigurnost i rast u životu nisu samo financijske ili materijalne stvari, već da se one koriste samo da bi se bolje razumijela ona neopipljiva duša duhovna strana života. Za one koji prihvataju da će doći do promjena na financijskom planu bit će spremni kasnije da uživaju u rezultatima pa tako i stabilizaciji financijske situacije, a za one koji dalje budu oscilirali može da se desi da kasnije imaju vrlo velikih financijskih problema. Treba napraviti razliku da stvaranje bogatstva nije loše, već je loše biti previše okrenut novcu. podznakovan, dijelimično pomračenje i mlad mjesec u trećem polju. Fokus se sada stavlja na intelektualne potrebe, komunikaciju, način razmišljanja i shvatanja okoline i same realnosti u kojoj čovjek živi. Samo spoznaje je jedino može doći kroz stalno intelektualno pa tako kauzalno i duhovno nadograđenje, čitanje, informisanje, dodatno školovanje, proučavanje, slušanje priča drugih ljudi o njihovim životnim iskustvima, Intelektualno traganje koje će sada da bude maksimalno naglašeno zbog postavke ovog djelomičnog pomračenja može da ima različite oblike i dužine trajanja, ali sve u cilju da se kasnije uloženi trud i rad nagrađuju povećanjem svijesti o ličnom okruženju, pa tako i ličnom uticaju misli, riječi i dijela na druge ljude oko nas. Također, kada se nađe mlad mjesec ovdje, on može da donese i promjene odnosa sa braćom i sestrama, pa čak i komšijama. Komunikacija sa njima se vidno mijenja, jer se i oni sami mijenjaju i nadograđuju iako može da bude i obrnuta situacija odbijaju se intelektualne promjene i nadogradnja te se tako i sam odnos sa njima pogoršava jer se više ne pronalazite na istim talasnim dužinama također ova postavka na kraju može da donese češći boravak van kuće, kraća putovanja te tako treba obratiti pažnju na saobraćaj za svaki slučaj znak ribe, dijelmičnom pomračenje sunce i mlad mjesec u četvrtom polju. Ovdje je fokus na opnavljanju osjećaja pripadnosti, kao i osjećaja sigurnosti i zoni komfora, pa tako i samog smisla života. Naravno, fokus je i na porodici, domu, svim onim što donosi stabilnost i odstupnicu tokom brojnih životnih borbi. Sa ovakvom postavkom budi se želja da se promijene neke stvari u domu, bilo da je riječ o odnosu sa roditeljima ili ukućanima, ili pak jednostavno renoviranje doma. Naravno, mlad mjesec može da probudi ideju i o konkretnoj promjeni mjesta boravka, Želi da se potpuno iskorije na promjeni svatanje šta donosi osjećaj sigurnosti u život i šta je sve potrebno da bi se zaista uravnoteženo unio i komfor i u dom. Roditelji ili ukućani sa kojima se dijeli krov na glavom um, u ovom periodu će imati mnogo većeg utjecaja na vaš život nego do sada, jer će i oni sami da doživljavaju razne sudbinske promjene i u svom životu. Dijelmično pomračenje ovako postavljeno donosi tako najkonkretnije promjene u život, jer je ovo polje korijena, porijekla, tradicije, navika i uči nas da su promjene neophodne i da moramo da se suočimo prilagođavanju jer ćemo tako jedino moći da unesemo pozitivne energije kako u svoj život tako i u svoj dom i na taj način uravnotežiti svoje lične emotivne potrebe. Podznak u vodoliji, dijelmično pomračenje i mlad mjesec u petom polju. Fokus na buđenju potrebe da budemo kreativniji, da pronađemo nov način na koji ćemo pružiti, pa tako i primati ljubav. Ovo polje je polje inače povezano sa suncem koji predstavlja našu dušu, našu životnu suštinu i svega onoga što čovjeku donosi sreću i radost, bilo da je u pitanju kreativnost, izražavanje preko nekog vida umjetnosti ili sporta, ili pak hobija, ili pak da je u pitanju rad, na samopoštovanju i principima u ljubavnim odnosima, kao i jačanju sebe kroz učenja da nije ljubav jedini izvor sreće i zadovoljstva, to jeste da nije toliko strašno i biti sam neko vrijeme. Naravno, kao polje cvijeća ovaj mlad mjesec stavlja fokus i na njih, bilo da je riječ o tome da se budi želja za potomstvom, bilo da je u pitanju želja da se više pozabavimo životom naše djece. Često pomračenje može da donese i malo previše vezivanja za ideju o djeci, želju za začećem koje postaje opterećenje i obaveza na neki način, a ne spontani čin razmjene ljubavi ili pak pretirane brige zbog načina odrastanja kao i intelektualno i emotivnog sazrijevanja djece i miješanja zbog toga u njihov život. Tako suština postavki ovog dijelmičnog pomračenja ovdje je davanje i primanje ljubavi, to je spronalaženje zlatne sredine u tome, jer previše jednog blokira ono drugo, pa tako se usporava i spriječava daljni rast i razvoj duše. Jarac, dijelimično pomračenje i mlad mjesec u šestom polju. Fokus na održavanju dobrog zdravlja kao i organizaciji svakodnevnih poslovnih i privatnih obaveza i odnosa sa svim onim sa kojima na neki način treba da sarađujemo, da li poslovno ili pak traženje usluge od majstora, odnosno stručnjaka, svih onih koji mogu da nam olakšaju našu svakodnevnicu. Pozitivnim prihvatanjem da je došlo vrijeme da se naprave neke veće promjene u ovom polju života koje nudi djelomično pomračenje ovdje, obično za rezultat donosi poboljšanje zdravlja kao i veću efikasnost u obavljanju svega onoga što smo odredili od poslova za jedan dan. Također mijenja se i sama energija između nas i osobe koja nudi svoje usluge u želji da nam pomogne, ali ne postoji prihvatanje već negiranje činjenica da ništa ne treba mijenjati što se tiče njege tijela i održavanja zdravlja ili pak stava da nam niko nije potreban kako bi završili svoje svakodnevne obaveze ili popravili nešto po kući. Za rezultat će imati upravo suprotan efekt Marifijev zakon nevjerojatnoće na dijelu, pad imuniteta, problemi organizacije organizaciji svakodnevnice, kao i problematični, pa tako i skupi neuspješni poslovi, odnosi sa majstorima kada naš uradi sam metod nije upalio. Ovdje Mlad Mjesec savjetuje da je vrlo važno promijeniti neke navike i stavove vezane za zdravlje i organizacije poslovanja, jer u suprotno može doći do velikih problema, posebno sa zdravljem. Poznak strijelac, dijelmično pomračenje Mlad Mjesec u sedmom polju. Ovdje je fokus naravno na odnosu sa drugim ljudima. Bilo da su u pitanju bliska prijateljstva, bilo da su u pitanju poslovna partnerstva, bilo da je riječ o ljubavnom odnosu i braku. Vrlo često osjećanje da fali još jedan dio slagalice traži čovjeka da se udružuje sa drugim ljudima, bilo da je riječ o ljubavi ili poslu. Čovjeku je generalno potrebno da bude pored nekoga, to jeste da bude sa nekim jer je čovjek društveno biće, ali treba imati na umu onu mudru izreku da ako ne volimo ili ne razumijemo razumijemo sebe, samoće nam teško pada, te istog straha da ne ostanemo sami sa sobom, tražimo da se udružimo sa nekim, posebno na emotivnom nivou. Pomračenje tako ovdje savjetuje da je važno da se upravo uspostavi dobar odnos sa samim sobom, kako bi se uspostavio harmoničan odnos u partnerskim odnosima. Dokle god postoji nekakva negativnost i negacija čovjeka prema svom umu ili tijelu, dotle će postojati i disharmonija u odnosu sa drugima. Uspostavljanje harmonije sa samim sobom omogućava duši da nastavi svoj psihoemotivni i fizički rast i razvoj, upravo usklađivanjem tih ličnih energija, to jest emotivnog stava prema samome sebi, a te vibracije i energije kasnije dolazi u sklad sa osobom sa kojom se želi biti blizak i dolazi do vrlo lijepog i sretnog, odnosno trajnog od odnosa. Poznak škorpija, dijelimično pomrađenje i mlad mjesec u osmom polju. Fokus na transformaciji svijesti vezani za paniku, sumnje, strahove od gubitaka ili prolaznosti, to je smrti. Isto tako aktiviranje procesa naplate dugova, onih karmički prvenstveno. Isto tako ovo je polje materijalnog novca, ali ne ličnog, već naslijeđenog ili dobijenog preko nekog sudskog procesa, a mogu da budu i materijalna dobra bračnog partnera ili poslovnog partnera. Dijelmično pomračenje ovdje uči čovjeka prihvatanju da je život prolazan. Čovjek misli da je je stan toga, ali tek kada se desti nešto strašno ili opasno, ili pak doživi tragičan gubitak bliske osobe, sva tada i je on smrtan. Često čovjek zavarava sebe na ovom polju njegovog života i to se često vidi u stavu mladih prema starijima, te tako ovaj mlad mjesec ovdje uči da treba poštovati i razumijeti generacijske razlike i da samo prihvatan je da je čovjek tijelo obična ljuštura u kojoj se nalazi duša i da svakim rođenjem je već odredio i dan svoje smrti, čovjek može zaista da živi kvalitetno ovdje i sada, bez loših osjeća i brige oko budućnosti koja se još nije desila. Takova postavka donosi neke situacije na koje će većina da odreaguje dosta dramatično. Naravno, vrlo je važno da se ostane pribran i da se posmatranjem razloga zašto se dešavaju te velike transformacije u životu, koje rijetko kada prijaju i rijetko kada su lake, uči i nadograđuje životno iskustvo i tako smanjuje strahove i odredi velike karmičke greške i samim tim olakša vidno život. Odznak maga, djelomično pomračenje i mlad mjesec u devetom polju. Fokus je na razvoju višeg kuma promjeni životne filozofije i uvjerenja kao i pitanju vjere, morala, etike, zakona, kako ovog našeg materijalnog, tako i onog duhovnog karmičkog. Kada se nađe mlad mjesec u ovom polju, koje je polje svega onoga što nas vodi ili upravlja našim akcijama i postupcima, kao i polje traženje istine i umanjenjem neznanja, to jest polje visokog obrazovanja i traženje vodstva i savjeta od strane mudraca, gurua, učitelja ili pak traženje odgovora kroz praktikovanje financijskih vještina kraćih i dužih putovanjima na kojima se sreću neobične osobe od kojih puno toga može da se nauči na bilo kom životnom polju fokus će biti okrenut ka spoznaji i otkrivanju novih sfera života kako materijalnih tako i duhovnih ako se prihvate promjene koje donose u djelomično pomračenje vrlo je moguće da će potpuno promijeniti stav prema životu i svemu onome što smo dosad naučili jer će pomračenje da nam otvori oči kako bi lakše uvidio li neke od kosmičkih zakona, shvatili ili prihvatili svoju karmu u svom životu i na taj način omogućili našoj duši da bude mudrija i da ne prihvatimo pogrešne odluke dalje u životu. Snova će biti mnogo više kao i snoviđenja i uvećanog broja nimita. Znakova je pored puta, koji će dodatno da pomognu duši da se spoji s majkom prirodom i višim kosmičkim silama. Ako se promjene ne prihvataju, može doći do problema s nekim moralnim dilemama koje mogu donijeti probleme sa zakonom, greške koje vode u još veće probleme, jer ne postoji nadogradnje i učenje novog znanja, a ono staro više ne može da se primjeni za nove životne situacije. Dijelimično pomračenje i mlad mjesec u desetom polju. Fokus se stavlja na promjeni u ponašanju u javnom životu, posebno na polju posle i karijere, jer ovo polje govori o ponašanju osobe i njenim svim akcijama koje su vidljive i javne i što ona dobija po zasluzu zbog tih njenih postupaka. Mlad mjesec tako donosi želju čovjeka da se više istakne u društvu na radnom mjestu, jer prihvatanjem promjena koje se dešavaju na poslu, čovjek smata da je vrijeme da promjeni nešto u svom radu i da će promjena dobro doći kasnije kada se budu vidjeli plodovi njenog truda i ulaganja također donosi uvećanje hrabrosti i odlučnosti za napredovanjem u životu i ostvarenjem ličnih ciljeva naravno opet najviše je vezani za posao i karijeru koji će uticati na sam status u društvu prihvatanjem promjena energije u osobi se mijenjaju te tako i sam odnos sa kolegama i nadređenim se mijenja u pozitivu i kasnije osoba može da bude nagrađena za svoja djela u vidu povišice boljeg radnog mjesta i tako dalje ako pak čovjek odbija da se prom promijeni i ne prilagodi novim uslovima, može doći do problema sa kolegama i posebno sa nadređenima, te na taj način može sebi da ugrozi samo radno mjesto. Također, ako ne promijeni svoj način ponašanja u javnosti, može doći do narušavanja ugleda i vidnih pehova i neuspjeha vezani za ostvarenje ličnih ciljeva. Podznak lav, dijelimično pomračenje i mlad mjesec u 11. polju. Fokus se postavlja na odnos čovjeka prema drugima, to jest njegov odnos prema društvu u cijelini. Dušva dobija zadatak da prouči koliko je individualna, a u kojoj je mjeri povezana s drugim, da li je dio masi ili ne, iako smatra sebe individualnom, posebnom drugačijom, da je vrijeme da se to malo promijeni i da se uspostave novi društveni odnosi i nova prijateljstva. A ako duša shvati da je postala previše dio mase i da većina njenih odluka donese drugi, da je došlo vrijeme da se malo oslobodi od utjecaja drugih i o samostali u životu, kao i obezbjedi sebi svoju ličnu slobodu. Mlad mjesec tako ovdje prvenstveno donosi uvećanje interesovanja za društvenu interakciju, kontakte sa grupama, društvima, udruženjima, koja za cilj ne više imaju poboljšanje života kako ljudi tako i svih živih bića. Humanitarna dijela, perfekcionizam želja da se svijet učini boljim mjestom, da se drugim ljudima pomogne da ostvari svoje želje i nade, a kroz taj proces se ostvaruju i naše lične želje i planovi. Ako se ne prihvate promjene u ovom dijelu života, moguće je da će doći do prekida prijateljstva usred velikih razlika u životnim ciljevima ili pak vrlo štetan utjecaj i većih skupina ljudi u Turci tu imali mujo i naravno nemogućnosti da se ostvare i one najjednostavnije svakodnevne želje i planovi uslijed blokiranih energije i loših vibracija koji štetno utiču na donošenje odluka i odabiru savjetnika i pomoćnika. Poruka postavke ovog dijelmičnog pomračenja je ono što je dobro za nas ne mora biti dobro i za drugoga. Znak rak, dijelimično pomračenje i mlad mjesec u 12. polju. Fokus koji donosi dijelimično pomračenje postavljeno u ovom polju će biti vezan za psihološki drugi i drugi rast i razvoj. Sada je došlo vrijeme da se sve ono što dolazi kao utica iz polja integriše i uskladi sa onim što se dešava unutar čovjeka. U ovom periodu postajemo svjesni našeg unutarnjeg svijeta mnogo više nego prije i jasnije vidimo da li i koliko postoji povezane između njega i svijeta u kojem živimo. Zbog same simbolike dijelimičnog pomračenja koje je povezano sa karmom i puđenjem posebno zbog ovog polja koje je povezano sa prošlim životom. Naredni period može biti zaista neobičan, kombinacija oduševljenja i određenog straha, jer će duša početi da se prisjeća svojih prošlih života, pa će početi i da prepoznaje ljude i situacije kroz koje je već prošla. Ali ovo je i teška pozicija za ovaj mlad mjesec, jer budi sve one instiktivne strahove, odnosno demone koji čuče u svakom od nas i sa kojim rijetki od nas odluče da se bore. Ako se prije, prihvate promjene i svjesno donese odluka da ćemo se uhvatiti u koštac baš sa svim stvarima, situacijama ili ljudima koji nas guše, plaše, donose gubitke i patnju, ovo djelmično pomračenje može da pomogne da se iz te porbe izađe kao neustrašivi pobjednik. Ako pak odbijemo mogućnost da se suočimo sa svojom tamnom stranom mjeseca u nama, može doći do naglih promjena u raspoloženju, želji za izolacijom, depresiji, pa čak i većim zdravstvenim problemima, a također i donošenje je vrlo pogrešnih odluka koje nas mogu odvesti u vrlo mračni lavirint iz kojeg teško možemo da pronađemo izlaz astrolog nevenka blažik treća dimenzija pretplatite se na naš kanal hvala vam